Bila jednom jedna bajka. Bake su je stoljećima uz tople stare krušne peći pričale unucima. Pričale su im da na svijetu postoji zeleni kutak u kojem žive dobri, marljivi i veseli ljudi. Pričale su o tisućama malih pitomih brežuljaka, na kojima su bijele male crkvice, gdje sjaje žuti slamnati krovovi, gdje ponosno stoje plemički burgovi i raskošne palače. Pričale su o kraju kojima španciraju dame sa suncobranima i šeću gospoda u uštirkanim košuljama. Pričale su o bijelim zimama, ali i vrućim izvorima u kojima je i za najveće studeni ugodno i toplo. Pričale su o raskošnim trpezama, ukosnim delicijama i finim vinima, o vitezovima, velikim ljubavima, dječjem smijehu. Bake su pričale o Zagorju. Bajka je na dlanu. Čeka da ju dotaknete. Nekoć davno zelenim brežuljcima šetali su nosorozi, jeleni, medvjedi, vukovi, losovi, divlja goveda. Nekoć davno u šumskim špiljama obitavala je zajednica praljudi. Zajednica je živjela od lova. Bitke za preživljavanje bile su teške, žrtve česte, a pobjede velike. Proslavljale su se iznad bistrih potoka, u špiljama grijanim vatrenom buktinjom. Krapinski pračovjek, gospodar nosoroga, u njoj je svoju bajku prenosio na dlanove mališana. U davna vremena pravda nije bila jednaka za sve. Nekoć davno zeleni raj opsjedale su i moćne strane vojske, a male su hižice, slamnati krovovi i marljivi težaci bili u velikoj opasnosti. Nekoć davno junačka srca uzela su oružje u svoje ruke, a tada su i vitezovi ginuli za domaju. Nekoć davno mač u dlanu ginuo je za svoju bajku. A tu bajku i danas čuvaju viteški turniri, muzeji, stara etno sela, galerije i manifestacije. Pravica je na dlanu, čeka da se rukujete. Stari mudraci su pričali, svaki je novi vrh brežuljka, ujedno i nova bajka. Ona otkriva nove vidike, a zagorski brežuljci nude ih na tisuće. Ne tako davno, kada su se bližili blagdani, a kraljica na tanjuru poželi nešto posebno, vlak jurne među bajkovite brege. Zagorski purani, sočna je delicija, za kojom su ludjele najprobriljivije kraljevske kuće. Engleski i bečki dvor glamur svojih stolova duguje zagorskom puranu. A kad ga prate domaći mlinci, pa se u cugu krcaju još sir, putar, vrhnje, mlijeko, štrukli, zljevanke, gibanice i kraljevski se stol veselo osmijehne. Osmijehnite se i vi u toj bajci i posjetite Krapinsko-zagorsku županiju. Na sunčanim padinama zelenih brega stoljećima rastu milijuni grozdova. A svaki je grozd bajka za sebe. Svaki su grozd strpljivo milovale žuljevite težačke ruke. Na strmim zelenim padinama ljubav se osjeća u svakoj bobici. Tople sunčeve zrake pretvaraju ih u bajkoviti nektar. Kada brzi ritam života i svakodnevni stres počinju preuzimati kontrolu nad našim životima, najbolji lijek je bijeg od stvarnosti. Legenda kaže da se čarobni eliksir krije u domovima vilenjaka, a ti se domovi nalaze na zelenim zagorskim bregima. Kilometri vinskih cesta, tisuće drvenih kleti i ladanjskih agroturizama nude tu već polako zaboravljenu magiju. Kapljice žuljevitih dlanova, svjetlucavih dvora, mirodije zelenih brega ponudit će vam čaroliju koja oporavlja i najumornije. Vilenjaci su uvijek spremni ispričati onu staru bajkovitu, toplu, dobro mi došel prijatelj.